Ćao narode, evo večeras ćemo onaj, pričati o jednoj temi koja je meni stalno na TikToku, postavljaju im se pitanja kako napravi dobar TikTok profil, kako skupiti tolike pratioce, preglede, lajkove like i tako dalje. Znači to je jedno od najučestalijih pitanja na TikToku, pa evo ja sam odlučio da napravim jedan video, pošto na TikToku ne mogu sve da objavim u jednoj minuti, evo ovdje ćemo malo duže. Znači, prije svega, da vam kažem, ovo nisu nikakva pravila, znači, ovo ne mora znači da će biti tako, ali evo ja vam dajem svoje savjete, ono, onaj, šta sam ja radio, pa sam eto došao do nekih 80.000 pratioca. Prije svega, treba da imate na profilu svoje ime. Znači, nemojte tamo stavljati neka imena, šakrm, nikako. Znači, nađite nešto vama specifično, da li je to vaše ime, vaš nadimak ili nešto, što je kratko, jasno, upečatljivo i da se lako zapamti. Evo, na primjer, ja sam kapetan, zovem se Teo i sad sam kapetan Teo. Lako za zapamtiti i mislim da tako nešto treba da, da, da sebi nađete prije svega. Morate sebi uh, odrijeti sadržaj. Znači, ono što vi hoćete da snimate. Da li je to pjevanje, da li je to, ne znam, gluma, da li je to ples, da li je to humor, skečevi, vicevi i tako dalje, šta god da je, odredite sebi sadržaj, držite se sa tog sadržaja i nemojte puno odstupati od svog sadržaja. Znači, snimam pjevanje, snimam pjevanje, ok, možete vi ubaciti nekad nekih stvari, ali imajte neki svoj sadržaj, nemojte puno miksati. E, šta je još bitno? Bitno je, na primjer, pridržavati se pravila. Znamo da TikTok ima neka rigorozna pravila koja su još uvijek svima ona je pomalo misteriozna, ali morate tamo pročitati u, u njihovim pravilima e, zajednice i uputstvima. Tamo stoji šta smijemo snimati, šta ne smijemo snimati, šta smijemo objavljivati, šta ne smijemo objavljivati. Znači, ta pravila su ovaj, jako bitna. E, dalje, redovno objavljivanje. Znači, obavezno snimajte i objavljujte. evo ovako. Tamo e, TikTok upustva kažu 3 do 5 videa sedmično. Što je ok za početak, to nije loše. Čak možda je to i puno, ali eto. Kako vam profil raste, tako ćete i vi onaj koliko treba da objavljujete. Ja sam lično objavljivo video jedan, dva videa dnevno. Znači, to je ono... Nemojte biti previše dosadi. Ne treba puno da, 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 da objavljujete. Svako sad, dva, objavljujem, objavljujem, objavljujem onda postanem dosadan i publika jednostavno neće više da vas prati ni da, ni da gledaju. A naravno, sva ta objavljena videa po ovim čudnim algoritmima TikToka ne mogu izaći na foriju i ne mogu otići viralno i šta ja znam. E, dalje, šta je još bitno? Kvalitet videa. Naprimjer, da imate solidnu onaj, rezoluciju, da imate fino osvjetljenje, pa naprimjer da niste ovako u pola kamere, e, ovako da snimate. Ili... Onaj, ako koristite tamo neki sound, pa ne znam, neka je pjesma u pitanju i vi kasnijete s otvaranjem usta ili, ili brzate, znači to neće biti interesantno. Ako snimate neku foru, neki vic, gledajte da ste malo onaj, zabavni, da to ostavi utisak na, na, na ljude koji to gledaju i da odgledaju video do kraja i naravno to onaj, lajkaj. Korištenje heštegova, znači... Ne morate koristiti, nije pravilo, opet kažem, ovo sve što vam ja govorim nije pravilo, nigdje ne piše, ovo su moja lična iskustva i neki savjeti vama kako da, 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 da napravite i izgradite dobar TikTok profil. Koriste hashtagove, znači tamo kad objavite video, kad ukucate hashtag, pored tog hashtaga vidite koliko taj hashtag ima pregleda. Pa na primjer, hashtag for you ima milijarde pregleda, zašto vi ne bi stavili sad par nekih tih hashtagova, ali gledajte da su to hashtagovi vezani za vaš video, odnosno e, publiku koja bi mogla da prati te hashtagove i da gleda te hashtagove. Šta je sljedeće jako bitno što sam ja radio i što ja radim, mislim da je to ok, zbog toga i postoje društvene mreže, jeste ta interakcija. Znači, treba da budete u komunikaciji sa vašim pratiocima. Kad vam lajkaju nešto ili komentarišu, odgovorite im. Kad vas pitaju nešto, odgovorite im. Znači, jako je bitno da se vaša videa komentarišu, lajkaju, dijele. Ta interakcija je jako bitna i na kraju krajeva stavite do znanja svojim pratiocima da vam znači. Ako vam, ako vam je neko postavio neko pitanje, pa odgovorite mu, zašto ne? E, dalje, Tamo u opcijama na, na Tik toku na profilu imate onaj upravljanje profilom i tu možete prebaciti profil na pro account. Što je po meni jako bitno. Znači, tu imate nakon sedam dana nakon što, što, što prebacite onaj video na pro, pro account, odnosno profil na pro account, tu imate dostup analitici odnosno vašoj statistici što je po meni bitno jer vam daje neke uh, inpute, daje vam neke informacije koje vama mogu koristiti gdje vam je video gledan, je li bio na for you, koliko ima pregleda lajkova, ne znam, tako te neke statističke podatke, ili na primjer, kad je vaša publika, kad su vaši pratioci najaktivniji, na primjer, tamo stoji 24 sata dnevno i imate u 20 sati naveče vaša publika najaktivnija, znači to vama daje neki znak da tad objavite video, je li tako, to je jedan, bitan alat onaj kojim se ja koristim i vjerujem da, da može koristiti vama. Dalje, izbjegavajte svađe, one hate komentare i tako dalje. Znači, ima tu jedan mali procenat e, tiktokera koji su tu iza lažnih profila pretežno i pokušavaju vas vrijeđati, psovat, pisat neke ružne stvari itd. Nemojte obraćati pažnju na njih, ako pretjeraju slobodno blokirajte, a ne nikako njima e, davati pažnju jer oni hoće pažnju na taj način. Onda neki TikTokeri njima odgovaraju gore u, onaj, na video, na, na, na njihove komentare odgovaraju video. Znači oni dobiju pažnju, dobiju reklamu samim tim kad smo već kod reklama, nemojte tražiti reklame, nemojte tamo pisati zaprati me, follow, ovo, ono, tamo, va. Znači snimajte, držite se svog sadržaja, snimajte i budite vi svoji. Možete vi dobiti reklamu, reklamirat će vas Teo, reklamirat će vas neki drugi TikToker i skupit ćete hiljade pratioca, međutim vidjet ćete da to nije to, jer vaš sadržaj ne interesuje te uh, pratioce, oni su vas zapratili samo zato što im je rekao kapetan Teo ili neki drugi tiktoker koji vas je reklamirao. Zato znači imajte svoj sadržaj i snimajte. Uh, u suštini, to su neke osnovne stvari koje, koje mogu poslužiti da, da, da se izgradi jedan e, TikTok profil, onako solidan, da kažem, evo ovako, ko što je, na primjer, moj. Nisam ni ja sad neki, vau, wow, ne znam, TikToker, ali eto, pošto me puno postavljate ta pitanja, ja sam odlučio da snimim ovaj video i da vam probam pomoći. Naravno, vi komentaršite, pitajte dole u videu, ona, ja sve što budem mogao ona, odgovorit ću vam. Ako budem znao, naravno, zapratite i ovaj naš YouTube kanal, pa eto da se onaj, možemo družiti i da možemo objavljivati još vide ako vas bude nešto interesovalo da vam mogu odgovoriti ovako pošto na TikToku nema puno vremena onaj, samo 60 sekundi eto tako dragi moji voli vas kapetan Teo vidimo se